Dobar dan i dobrodošli u naš novi video. Kako je vrijeme oko nove godine i vrijeme svečanosti i praznika, u današnjem videu ćemo vam pokazati kako to mi pripremamo vanilice. Za današnji recept potrebno nam je 200 g masti, jedno cijelo jaje, jedno žumance, pola kilograma brašna, 5 kašika šećera, sok od jednog limuna i 2 kesice vanilinog šećera. Kako izgleda princip pripreme tijesta za vanilice možete pogledati u nastavku. Prije svega potrebno je uključiti rernu i zagrijati je na 200 stepeni. Potom u posudi mast pjenasto umutiti, a zatim u nju dodati žumance i jedno cijelo jaje, šećer i sok od jednog limuna. Kako to sve radimo, pogledajte u nastavku videa. Sada ćemo u pripremljenu smjesu postepeno dodavati brašno i zamijestiti tijesto. Kada tijesto dobije željeni oblik, razvući ćemo koru i iz kore kalupima isjecati vanilice. Te vanilice redat ćemo u tepsiju i peći. Peći ćemo i tako da ih ne prepečemo, nego da ostanu svijetle i blijede. Sada ćemo, kao što smo rekli, tijesto razviti na debljinu neku otprilike pola centimetra i kalupom isjecati vanilice koje ćemo peći u tepsiji na 200 stepeni otprilike nekih 10 minuta. Ovo je inače starinski recept gdje se vanilice izrađuju od masti. Koji je naslijeđen generacijama unazad.
vanilice redamo u tepsiju na prethodno postavljeni pek papir i pečemo u pećnici 10 minuta na temperaturi 200 stepeni Celzijusa. Pečene vanilice. Filujemo džemom i zatim uvaljamo u šećer u prahu. I redemo na tanjir. Za ovu priliku smo iskoristili domaći džem od šipuraka i džem od šljiva. Brzo, jednostavno, ukusno i tradicionalno. Vanilice sa masti. Probajte i vi. Živjeli.